Već tradicionalno povodom obilježavanja spomendana Svetog Florijana, grad Sveta Nedelja održao je primanje za članove vatrogasnih snaga sa svog područja. Tom prigodom zapovjednik vatrogasne zajednice grada Svete Nedelje Ivan Štimac predstavio je sve intervencije koje su odrađene u protekloj godini. Da se osvrne malo na prošlu godinu, evo, mi smo u protekloj godini odradili gotovo 800 vatrogasnih događaja, gotovo 500 vatrogasnih intervencija i 300 ostalih operativnih aktivnosti, što prijevoz vode, osiguranja, manifestacija i preventivnih osiguranja, tako i intervencija ponajviše olujno nevrijeme koje nas je zadesilo. Tu smo odradili gotovo 300 intervencija, radili smo dva tjedna doslovno bez prekida. Nakon toga, evo odmah, kako smo to završili, imali smo i poplavu, rekordnu poplavu, odnosno rekordni vodostaj. Uspjeli smo spasiti selo, što volim reći, šteta je nula. Svi manje više znate koliko ste doprinijeli, a možda ponekad nemate osjećaj koliko smo mi zahvalni na tome. Znači, ne samo na ovim intervencijama koje smo možda malo više spominjali, nego na puno, puno nekih drugih stvari. I baš zbog toga sam vam htio reći da ćemo poraditi na tome da nam se još malo i pojača, da se pojačaju izdaci iz našeg proračuna i da budemo prema vama još uviđavniji nego što smo bili prije. Na primanju su uručena i priznanja za najboljeg vatrogasca, koje je ove godine primilo čak 8 vatrogasaca za ono najviše što se može napraviti, a to je spasiti ljudski život. Situacija se desila prilikom osiguranja VRC relija koji se održavao kod nas. Na povratku sa VRC-a smo naišli na osobu koja je sjedila na stolici, ali smo zamijetili da nešto nije u redu s njom. Izašli smo van, provjerili smo znakove života, nikakve vitalne znakove osoba nije davala i započeli smo se reanimacijom do dolaska hitne medicinske pomoći. To je ukratko bilo to. Godina koja je bila iza nas, evo, polučila je neke rezultate koje sad možda netko nije još vidio, ali je danas prilika da se nagrade najbolji među vama koji su se iskazali na brojnim intervencijama. O tome će više, naravno, zapovjednik. A ne samo tome, nego i na svim onim popratnim aktivnostima od odgoju djece i mladeži, nakmičenja, sve ono gdje ste nas prezentirali diljem Lijepe naše i van granica u najboljem svjetlu. Ja vam se ovim putem još jedanput svima zahvaljujem. Na kraju, gradonačelnik Zurovec istaknuo je kako se nada da će u skoroj budućnosti porasti i plaće vatrogasaca, te kako oni uvijek mogu računati na potporu grada. Da ćete vi doći u tu situaciju da praktički će političari biti manje plaćeni od vas. S naše strane mi ćemo probati tu maksimalno se isprsiti, pogotovo što se tiče gradskog proračuna. I ako tu postoji prostor i ako postoji potreba, a mislim da postoji, definitivno ćemo na tome poraditi. Tako da evo, naše su ruke definitivno otvorene prema svima vama. Suradnja s vama super, sjajno ste organizirani, imate jednu dobru hijerarhiju koja mi se jako dopada i mislim da ste ko ljudi zaista svi tu na mjestu i radite odličan posao. Povodom proslave Svetog Florijana, osim samog primanja, održano je postrojavanje vatrogasnih snaga kao i sveta misa u kapelici Svetog Roka.